Poštovani gledatelji, dobroveče. Večeras u zeleno-plavoj magistrali ugostit ćemo, evo, moje goste, predsjednika udruge Volim Hrvatsku, ne u EU, gospodina Roka Šikića, Dražena Keleminca, predsjednika autohtone Hrvatske stranke prava i gospodina Emila Čića, predsjednika udruge Hrvatska Irska, je li tako? Akademika. Dobroveče, dragi moji gosti. Dobroveče. Kako smo načeli temu Europske unije, evo već u nekoliko emisija, jednostavno s druge strane ne dobivamo dovoljno argumenata i činjenica i nekako da se otvori napokon ta javna rasprava oko Europske unije. Šta je to Europska unija i šta to čeka hrvatski narod, hrvatske seljake, hrvatske ribare, sve hrvatske građane između ostaloga. Gospodine Roko Šikiću, zašto Europska unija? Šta je to Europska unija? I zašto ne u Europsku uniju? Zašto Volim Hrvatsku, ne u EU? Od svih ovih pitanja najlakše je ovo zadnje odgovoriti. Zašto volim Hrvatsku? Zato što je volim kao i sigurno jako velik broj građana Hrvatske. A ajmo krenuti od prvoga pitanja, što je Europska unija? Ili ajmo reći što Europska unija nije. Europska unija nije država. Europska unija je zapravo bankarsko-birokratska obmana koja se prodaje pod državu i koja nas jednostavno želi usisati i natjerati da se odreknemo suvereniteta i predamo njima tamo u ruke ili pravim rečima u ralje. To ćemo malo razgovarati, sigurno ćemo cijelu emisiju. Jasno. Zašto ne? Toliko razloga zašto ne, ali zapravo opće je nevjerojatno da mi danas moramo razgovarati zašto ne u Europskoj uniji. Umjesto da oni koji rade i provode tu obmanu, odricanje od suvereniteta, nama konačno pokušaju objasniti zašto bi se itko odrekao u Hrvatskoj suvereniteta. Zašto bi mi ikome krenuli dokazivati zašto mi želimo imati suverenu, uređenu, moralno uređenu, politički uređenu, gospodarsku uređenu i stabilnu zemlju. Mi to trebamo i moramo imati i ne smijemo se toga odreći. I sa suverenitetom nema cjenkanja. Nema. Dražene, autohtona Hrvatska stranka prava. Pa ja kao prvaš mogu citirati riječi Ante Starčevića: iznad Hrvatske samo Bog. Znači u Hrvatskoj samo može vladati Hrvat. Ulaskom u Europsku uniju vraćamo se u one povijesne razdoblja koja su bila i za vrijeme Austro-Ugarske, i za vrijeme Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, i za vrijeme Jugoslavije. Nikad za to vrijeme, znači u tom razdoblju, nismo bili slobodni, nego smo bili sluge nečije, ili kralja Aleksandra ili Tita. Hrvati su bili za to sve vrijeme proganjani. Evo vidite, znate da 4,5 milijuna Hrvata živi u Hrvatskoj, ali toliki broj živi i van Hrvatske. I zbog toga danas smatram da 1991. godine borili smo se za Hrvatsku, da imamo svoju Hrvatsku, samostalnu Hrvatsku. Ta ista Europska unija je bila protiv stvaranja Hrvatske države. Sjetimo se samo embargo na oružje. I smatram da Europska unija, danas se ne osvajaju zemlje tenkovima, oružjem, kao što je to nekad bilo za vrijeme Drugog svjetskog rata iz 1991. godine. Danas se osvajaju zemlje kapitalom. Znači, Hrvatsku se želi pokoriti, Hrvatsku se želi osvojiti kapitalom. Ulaskom u Europsku uniju hrvatski narod će najviše spaštati i već spašta ulaskom u Europsku uniju, jer preko 500 zakona je hrvatska vlada nanesla na štetu hrvatskog naroda. I ja sam siguran i uvjeren, razgovaram i sa poljoprivrednicima i sa radnicima koji su ogorčeni na što hrvatska vlada i ove političke stranke koje su u Saboru guraju nas ponovno u novo EU ropstvo. I mislim da i siguran sam da hrvatski narod će na referendum, kada dođe, reći sigurno ne. I to sam 100% siguran da taj referendum neće proći. Znači, mogu se oni kititi kako Hrvatska, evo, slaviti kako Hrvatska uči u Europsku uniju hoće. Ja vam tvrdim, hrvatski narod će odlučiti kao što je odlučio 1991. godine. Želimo samostalnu, slobodnu Hrvatsku državu. Gospodine Čić. Pa, ja pratim opće raspoloženje naroda i preko interneta i na razne druge načine i vidio sam na 7 različitih anketa
spontano postavljenih anketa, ne onih plaćenih anketa koje su dirigirane iz nekog središta koje žele namjestiti da hrvatski narod se za 1% bori, hoće li neći, nego na realnim anketima koje su proveli amateri. Na 20.000 ljudi, na 21.000 ljudi, 20.000 i nešto je protiv Europske unije, jedno 3-4.000 je za. Dakle, tu se vidi da je, jednom reprezentantnom primjeru se vidi da je oko 85% ljudi protiv Europske unije. I tu nema prijevare. Tu se na licu mjesta može utvrditi na 7 različitih anketa da su ljudi radikalno protiv Europske unije. Dakle, sad se postavlja samo pitanje koja je motivacija onih 15% da su za. Dakle, sve što je Europska unija do sada učinila na političkom planu protiv Hrvatske je bilo za Hrvatsku štetno. Dakle, ne možemo reći da je Haški sud neovisan na Europskoj uniji. To je politički sud. To je jedna politička organizacija koja je povezana sa Europskom unijom. Dakle, zašto Europska unija to dopušta? Da se na ovakav način sudi našim časnicima, našim generalima koji su oslobodili Hrvatsku. Zbog toga jer Europska unija razgrađuje Hrvatsku. Europska unija, dakle, preko svojih institucija koje djeluju na terenu razgrađuje Hrvatsku. A šta to znači? Ako mi uđemo u jedan takav sustav, to znači da ćemo mi trpjeti, da ćemo mi biti razapeti. Jer neovisna Hrvatska na Europskoj uniji naprosto nije u interesu. Europa je versajski poredak. 1918. je prvi put Hrvatska nastradala. 100.000 hrvatskih državljana je poslalo peticiju američkom predsjedniku da ne žele Jugoslaviju. Odnosno Kraljevinu HSS. Amerika nije učinila ništa. Britanija je nametnula Jugoslaviju nakon 1918. O tome je pisao dr. Milan Šuflaj, kojeg su kasnije zatukli motkom. 1945. godine se ponovila Versajska ta Jugoslavija. Iste sile su napravile iste stvar protiv koristi hrvatskih naroda. Napravili su genocid nad hrvatskim narodom. Milioni mrtvih. To je bila ta Versajska Europa koja se reprezirala. Sada opet imamo istu stvar da određene sile preko Haškog suda demontiraju Hrvatsku koja je izborila svoju neovisnost. Šta znači neovisnost? To znači da si imaš gospodstvo nad svojim teritorijom, da imaš gospodstvo nad svojim zemljom, nad svojim morem, nad svojim vodom, nad svime. Za to smo se mi borili. Za to smo se mi borili u proteklom ratu. Da naša imovina nije dirigirana iz tuđeg centra za interes drugog tuđeg naroda, nego da mi gospodarimo svojim imovinom, da mi unapređujemo svoje produkte, da mi odlučujemo šta ćemo s tim, što je nama Europska unija. Nama je Europska unija povratak u ono ropstvo iz kojeg smo bježali 1918. u koje su nas uvalili 1945. i iz kojeg smo opet bježali 1990. Kad bi se nam ona dogodila, ta Europska unija, a neće, onda bi to bio finiš Kroacije. Jer oni već iz svih podataka vidimo, planiraju samo u Dalmaciju da seliti 5 milijuna različitog stanovništva, ne hrvatskog. Odobreni su projekti za to. Ja sam neslužbeno čuo da su određene države kupile tlo oko Dubrovnika, koje može naseliti oko Dubrovnika 7.000 stanovnika. Oko Slavonskog Broda, isto oko 7.000 do 10.000 stanovnika. Šta to znači? To je kolonizacija Hrvatske. I ima takvih mjesta na Hrvatskoj jako mnogo, gdje se neko ubacuje da bi kolonizirao Hrvatsku. I promijenio demografsku sliku stanovništva. Dakle, trovanje GMO hranom koje proizvodi Evropska unija, sve ovo što se događa u svijetu, tvrtke Monsanto i takve tvrtke, sve su one ulančane isti sustav globalizacije. Sve to, dakle, ide zatim da Hrvatsku smanji kao pučanstvo, a ne da je umnoži. Dakle, nama Evropska unija nije u interesu i oni koji su informirani to znadu, a narod instinktivno osjeća da je to za njega nije dobro. Informiranost je sljedeće pitanje, ali evo, režija je objavila već, imamo opet TV referendum, u prošloj emisiji smo ga imali također. Evo, mi želimo da vidimo glas javnosti. Glasate na telefone, možete se uključiti u emisiju, možete postaviti, dragi gledatelji, pitanja. U drugom dijelu emisije ćemo otvoriti telefone. Telefoni su ovi obični, fiksni, tako da ne koštaju puno. Mi se želimo informirati. Jednostavno, moje sljedeće pitanje je, Roko, informiranost. Zašto poglavlja nisu objavljena, zašto se to nama ne objavljuje? Od Lisabonskog sporazuma pa do svih poglavlja. Odgovor je vrlo jasan. Ne objavljuje se zato što se krije, jer kada bi se pokazalo što su zapravo tamo oni potpisali i koju cijenu su spremni platiti, bila bi još manja podrška. Evo, sada je gospodin Čić
lijepo pokazuje realne ankete koje danas pokazuju 85% protiv ulaska u Europsku uniju i 15% za, uz jedno pitanje zašto, otkud ovih 15% koji je za ulazak u Europsku uniju. Jedan dio njih je iz čiste neinformiranosti. Kada bi otvorili, mi danas srećom ili nesrećom polako doznajemo što je potpisano i koje su cijene već potpisane i kakvi se zakoni već primjenjuju i sada vidimo kako izgleda ta cijena. Imamo veliku sreću da nas nisu pokušali usisati onih dana kada su Rumunjsku i Bugarsku usisavali i kada je se još nije ta obmana prozrijeta do kraja. Danas ja ne bih rekao da su ljudi i u Hrvatskoj neinformirani i ne bih rekao da oni rade instinktivno. Već dobro ljudi osjećaju već posljedice ovoga kako to danas funkcionira. Pa svi zapravo danas vidimo da današnje sve političke strukture, kako sami sebe vole nazvati elitama, zapravo funkcioniraju i političke stranke i onaj paradržavni sustav, agencija, cijeli koji su sagradili, oni funkcioniraju kao agenture tuđega interesa. Jer ovo sve što se danas provodi, radi se u korist tuđega interesa. Cijela strategija koju nama oni danas prezentiraju kao strategija Hrvatske, nije strategija hrvatskog interesa. To je strategija usmjerena prema tuđem interesu, ne hrvatskom. I naravno da imamo ovaj katastrofalan rezultat, gospodarski, politički i rekao bih moralno. Jedno srozavanje kompletne situacije, jednu strašnu situaciju u društvu. Promjena je sigurno ona, to ćemo danas sigurno završiti i uvjeren sam da će anketa tako danas pokazati. Prvo odbijanje na referendumu, a imamo i sljedeći korak, to je onda promjena ovoga stanja. Dva velika koraka. I treći, najteži i predivan, izgradnja Hrvatske kakvu želimo imati. Da li je to moguće? Možemo otvarati. Onda ove floskule kojima nas bombardiraju, kako je to već riješeno? Čak u retoriku ulazi kada uđemo i platit ćemo tu cijenu. To ljudima zna ulediti i borcima protiv ulaska u Europsku uniju. Kada se bude, mi ćemo izgubiti. To se uopće neće dogoditi. To je nemoguća stvar da se to dogodi. I donijet ću optimizma. U nijednoj zemlji u Europi, koja je imala mogućnost, nismo sada otvorili pitanje referenduma Lisabonskog sporazuma, ali mi smo peta zemlja koja ima mogućnost izlaska na referendum, jer nama Ustav priječi ulazak u tu asocijaciju samom činjenicom da vlada to potpiše. To su Irska, koja je u drugom pokušaju prihvatila, Norveška, Švicarska, Island i Hrvatska. I nemojmo zaboraviti još dvije zemlje koje su izašle na referendum, Francuska i Nizozemska. One su izašle na referendum kada su pokušali ih uvući kroz Ustav Europske unije. I te dve zemlje su odbile. To su zemlje osnivači Europske unije. Njihovi građani su to odbili. Nakon toga su izveli taj trik. Ustav su nazvali ugovorom, pa su vlade mogle potpisati. Dakle, ni jedna zemlja u Europi nije prihvatila ulazak u Europsku uniju u referendumu, osim Irske u drugom pokušaju. A Hrvatska je oduvijek bila, upotrijebit ću njihovu prevaru, najeuroskeptičnija zemlja. Ja osobno nisam nikakav skeptik. Ja sam siguran da se u nikakvu uniju ne treba ići. U Europi mi jesmo kulturološki, zemljopismo mi jesmo u Europi. Ali ne idemo u nikakvu uniju. I Hrvatska to zna i sigurno građani i birači i hrvatski narod to neće prihvatiti. Tako da, ajmo razgovarati o negativnim stranama, ali ajmo razgovarati o budućnosti Hrvatske, to je onaj sljedeći korak. Naravno, moramo se silno skoncentrirati na taj prvi. I hvala vam što ste otvorili ovu temu i što ste nam dali ovaj prostor ovdje. Dražene, informiranost po vama, vaš dojam, kako ste vi informirani? Kako vi ste među prvima i reagirali na Europsku uniju, znači na ulazak u tu asocijaciju? Pa, moram podsjetiti da je dolaskom SDP-a i one koalicijne vlasti Ivice Račana pokrenuto otvaranje pitanja ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Mi smo već 2003. znači pokrenuli tu jednu raspravu gdje smo počeli govoriti da to nije dobro za hrvatski narod. I mogu reći da je onda bio referendum 2003. ili 2002. Možda bi bilo drukčiji rezultati, možda bi narod i želio tu Europsku uniju, jer ono još vrijeme je bilo i ratno i izlazili smo iz Jugoslavije, ali od tih godina evo do danas mi smo doživjeli razne pritiske od te iste Europske unije, što smo doživjeli 1991. godine kad su nam stavili embargo na oružje.
Parasprodali smo banke, morali smo ukinuti ZERP, morali smo se odreći svega živoga u Hrvatskoj. Domovinskog rata smo se morali odreći. Moramo se odreći jer vidite danas uhitili Đuru Brodarca, pa Merčepa, 350 branitelja danas u hrvatskim zatvorima. Da ne pričamo Ante Gotovina, Ante Gotovina, Markač, Norac i tako dalje. Znači, a istodobno oni koji su izvršili agresiju na Hrvatsku državu, oni su abolirani, njima je oprošteno. Oni koji su razarali i ubijali po Hrvatskoj, njima je kupljeno 12.000 kuća i stanova. Niko ne odgovara za te zločine, za paljenje, za štetu koja je nanesena državi. Danas se stvara neko novo bratstvo, jedinstvo između Hrvatske i Srbije i to sve dolazi po napucima iz Europske unije, iz Brisela. Tako da mislim da ovo je drugo vrijeme gdje je narod shvatio da nama Europska unija nosi samo zlo. Vidite ovo samo brodogradnje. Oni nama od nas traže da mi ukidamo brodogradnju. Znači oni od nas traže sve ono što smo mi uvijek radili, od čega smo živjeli i kako ćemo sutra živjeti. To narod osjeća, narod je svjestan da ulaskom u Europsku uniju ukinut će se kuna, da ćemo mi dobivati plaću u eurima, ali da ćemo imati plaću od 500 eura, ali imat ćemo cijene iste kao što to i u Njemačkoj ili Francuskoj ili kojoj drugoj državi imaju po 1500, 2000, 2500 eura, a cijene budu iste. Znači, narodu će biti jako teško. Ne samo da smo protiv ulaska Europskoj, nego smo i protiv toga da mijenjamo valutu. Jer vidite, Engleska je u Europskoj uniji, ali nije promijenila svoju valutu. Ona ima i dalje svoju valutu. Hrvatski narod nije, on je svjestan što nosi Europska unija, ali smatram da hrvatski narod ne zna šta je sve naša vlast potpisala, koje su zakone doveli gdje će biti velika šteta hrvatskog naroda. Evo, i mene jako strašno muči to što su oni donesli zakon gdje stranac koji će moći doći u Hrvatskoj, koji će moći živjeti u Zagrebu ili bilo kojem gradu, moći će se kandidirati na izborima i moći će biti gradonačelnik ili grada, ili župan, ili načelnik općine, ili član gradskog vijeća ili neke općine. Znači, samo ne da on ima državljanstvo, nego samo prijavljeni boravak. To građani Hrvatske ne znaju da su nam oni čak i taj zakon su promijenili u korist ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Znači, ova vlast... Praktički emigranti bi mogli preplaviti Hrvatsku, ne samo stanovništvo Europske unije, nego i emigranti između ostaloga. Pa ja sam bio prije nekoliko mjeseci u Minhenu i Stuttgartu i kada sam, došli smo kraj željezničkog kolodvora u Minhenu, kada sam ono išao malo se šetati sa prijateljima, pa tamo ne možete više vidjeti Njemca. To su sve one Turci, Crnci, Afrikanci i mi smo, ali Njemačka je daleko, daleko veći broj stanovništva od Hrvatske. Mi smo 4,5 miliona. Za dvije godine mi ćemo biti manjina u svojoj Hrvatski. To je prevelika opasnost. Nećemo imati prava u svojoj državi. I oni nas budu jednostavno preplavili. Ali naša vlast koja je po meni sluganska, znači sve provodi odredbe iz Brisela, ali oni se bore za svoje interese. Oni se bore da onih 12 zastupnika koji će biti u Europskom parlamentu, da će imati 12.000 eura plaću, imat će vozača, auto, imat će sve beneficije, imat će stan u Briselu i tako dalje. Ili, na primjer, ja sam pokušao nekoliko puta poslati u sve medije sa jednim pitanjem da li zna hrvatski narod zašto SDP želi prvo referendum pa onda izbore, a HDZ želi prvo referendum pa onda izbore, a SDP izbore pa referendum. Zašto? Zato što ona stranka koja će biti na vlasti i koja odlučuje od tih 400 činovnika u Europskoj uniji, a Hrvatska će dati svojih 400, znači, kadrova u tom Briselu, oni će imati sve beneficije, imat će veliku plaću i to. Znači, nije HDZ-u u interesu da prepusti, znači, SDP-u da on svoje kadrove pošalju u Brisel. Znači, i SDP se bori da svoje kadrove pošalju u Brisel, isto kao što i to HDZ. Znači, to je borba za osobne interese, a ne za interese hrvatskog naroda. I siguran sam, ja ponovno kažem, ovo predsjednik Ivo Josipović je rekao jučer na hrvatskoj televiziji, očekuje 60
70% hrvatskog naroda da će glasati za ulazak Europske. A ja vas pitam drugo pitanje. A zašto su onda promijenili Ustav? Pa zašto su promijenili Ustav ako se ne boje referenduma, ako 60-70% biračkog tijela želi Hrvata želi ulazak u Europsku uniju? A oni su promijenili Ustav iz tog razloga što znaju da hrvatski narod ne želi u Europsku uniju. I promijenili su Ustav na taj način da od broja izašlih birača plus jedan glas, znači Hrvatska će ući u Europsku uniju. Je li to moguće? Pa oni su, pošto imaju većinu u Saboru, dvotrećinsku, i oni su, pošto se i SDP i HDZ i HNS bore da Hrvatska uđe u to europstvo, oni su normalno imali većinu da donesu takav zakon. Josipe, mogu samo sekundu? Recite. Da ne upadamo u retoričku zamku koju sam malo prije rekao, nisam htio gospodina Keleminca prekidati da nit ne izgubim, ali smo utrčali ponovo u zamku, to će biti i tako će biti. To neće biti. Normalno. Niti će seljaci gubiti, niti će valuta doći, niti će se... Mi imamo mogućnost. Mi sada imamo jednu lošu stvar koju nismo spomenuli, da sada imamo Ustav i imamo tako napisan da moramo primjenjivati strane zakone. Ustav je napisan, ima posebno poglavlje o Europskoj uniji koje regulira obvezu primjenjivanja stranih zakona. Hrvatski Ustav. Kako je tako moguće? Su ga donijeli. Ali nemojmo govoriti, takav Ustav, ako ostanemo suverena zemlja, a ostaćemo, možemo mijenjati i svoj suverenitet graditi po svojoj mjeri, odnosno ne po svojoj, po mjeri hrvatskog čovjeka. I to nam je zadatak svima nama za budućnost naše djece. I nemojmo govoriti, biti će, neće biti. Gospodine Čić, kako je moguće da Hrvati 900 godina nisu imali državu? Pa... Krvavo ju izborili ratom. Znamo kakav je bio rat, nepravedan, da je taj narod bio goloruk, i sada za 20 godina naše neovisnosti događa se to da opet ta država treba pripast možda nekome izvana u ruke da upravlja njome. Moram vas malo ispraviti. Iako smo mi bili u personalnoj, takozvanoj personalnoj uniji, odnosno uniji krune sa Mađarskom, ipak je Hrvatska bila odvojena država i u okviru Austrije, i odnosno u okviru Mađarske i Hrvatskog kraljevstva je ipak imala neka prava negdje do 18. stoljeća. E, onda kada je došlo do mađarskog šovinizma, onda su se to polako počelo mijenjati. I tu se sada vidi. Ako vam netko i dade neke povoljne uvjete u početku, zbog toga što ima predominaciju u određenim uvjeta, vi polako gubite tlo pod nogama jer on ima jedan korak ispred vas. Dakle, to je ono što se nama događalo u unijama. Dakle, u prvih 600 godina, 700, nije nam baš tako bilo loše. Nego se onda to, jer su bili tu i Turci, koliko su opterećivali njih, toliko su i nas. Još je Budimpešta je bila, dakle, pod okupacijom ovoga Mađarske. Zagreb nikada. Nikada. Kopito nikad nije stupilo u Zagreb. Dakle, imali smo više slobode zahvaljujući ratu nego njima. Dakle, uvijek smo imali više slobode u ratu nego kad smo izgubili taj mir u ratu. Da li je po vama dio te politike iz Brisela možda da se i sam domovinski rat stigmatizira, da mu se nametne teret stigme hapšenjima, pa i ovim paradama, između ostaloga u subotu, pa prošli tjedan u Splitu i tako dalje. Da li je to po vama sve dozirano upravo? Hrvatski narod je uređeno društvo, jedna tradicija. Ono što oni čine izvana sa tim homoseksualnim paradama i tako dalje, je unošenje nereda u red. Dakle, bacanje u određene depresije. Šta ćemo sad? Hapse nas, kažnjavaju nas, ovo ono. Ali ima ljudi koji se ne može uzastrašiti sa tim. Ali homoseksualnost nije zabranjena. Da. U svakom slučaju radi se o tome da oni idu nametnuti nešto što nije normalno kao normalno, a s druge strane to je jedan politički zahvat unošenja nereda. Ja sam opet rekao na početku da ova sadašnja Europa rezultat Versajskog poretka. To su iste sile koje su vodile igru 1918. imaju isti strateški plan, isti strateški potez provode na ovom tlu. Dakle, obezvređivanje domovinskog rata ima funkciju obnove Zapadnog Balkana. Kad bismo mi, recimo, ušli u Europsku uniju, oni bi opet nastavili pod dominaciju Srbije.
ako opet je njihov B plan. Ako ne bismo ušli, onda će pokušati da nas gurnu u Zapadni Balkan, opet pod dominaciju Srbije. Ali da bi to uspjeli, oni moraju obezglaviti hrvatski narod od njegovih časničkog kadra. Oni moraju baciti branitelju depresiju. Dakle, postoji metoda Tavistokovog instituta koji je osnovan u Londonu 1905. Apsolutno demoralizirati populaciju. A to je psihijatrijski pristup demoralizacije masa. I oni imaju metodu, i pederluci, i lezbijstva, i sve ostalo su metoda za demoralizaciju hrvatskog čovjeka koji ima svoj moralni red. I to je to. A razaranje domovinskog rata ima tu svrhu da čovjeka, hrvatskog čovjeka ponovo pretvori u roba. Bilo EU roba, bilo srpskog roba. Ali opet u funkciji stranog gospodara, a to su Englezi. Što je, sam ja također pisao, pisao je Marijan Bošnjak i svi ostali. Versajski poredak je bio poredak britanskog imperializma. 1918. za glavnim stolom stoje Francuzi i Englezi, a Englezi igraju glavnu igru. 1945. 46. 7. 8. i tako dalje, Englezi postavljaju projekt za buduću Europsku uniju. Oni su opet igrači. Koga oni privilegiraju? Nama se nameće u biti filozofija da je domovinski rat bio upravo tako nepotreban, da je bio, ne znam nija, da je bio možda ne znam nija što uzaludan i tako dalje. Kad nam se, evo, i Branimir Glavaš u Zenici i tako dalje, nabrojili smo sve te ljude koji su vodili obranu naše domovine, između ostaloga. Da. Ja kažem, moj osobni stav, ako je neko od tih ljudi koji je branio domovinu, zbog privatizacije, pretvorbe, zbog lopovluka završi u zatvoru, svaka čast, skidam kapu, ali zbog obrane našeg teritorija. Da, oni su postavili pogrešne parametre. Pogrešne parametre prosuđivanja krivice. Da. Dražen, ne vodi se samo protiv domovinskog rata, vodi se i protiv katoličke crkve. Lisabonski sporazum izbacili su, znači kada su oni napisali Lisabonski sporazum umjesto Ustava, oni su izbacili kršćanske korijene. Ovo što se danas događa u Splitu, u Zagrebu, to je direktni napad na katoličku crkvu, na kršćanske korijene. I to oni kaže da oni imaju pravo, da su oni trebaju biti zaštićeni, da se njih ne smije vrijeđati, njih se ne smije napadati. A gledajte sada na ovome njihovoj paradi ovdje u Zagrebu, oni su kršili ljudska prava i napali su Marijanu Petir. Osobu koja nije niti jedan dala povod njima da bi nešto protiv nje govorili, ali ona se zalaže za obitelj, za crkvu i to im smeta. Znači, iz Europske unije njima smeta kršćanstvo, crkva i oni se bore i protiv crkve. I kada ste vidjeli da na toj peradi su došli i Vesna Pusić i Radomir Čačić i svi oni nekadašnji kadrovi komunistički i jugoslavenski. Pojedini su zastupnici i preko Facebooka pozivali ljude da se priključe toj paradi, pa ja vjerujem da je jedan možda čak i dobar dio ovaj ljudi bio upravo iz stranačkih tih možda krugova nekih. Pa normalno kada su možda i oni ti gejevi, pederi i tako dalje, ili Šime Lučin, znam da je Šime Lučin pozivao, pa zna se gdje on diše i na koju stranu ide. Ali to sve dolazi tih centara moći, kako Emil Čić kaže. Centri moći. I mi moramo znati da ti centri moći nisu slabi, nego su jaki. I mi moramo znati da protiv tih centara moći se mi moramo boriti i to je puno energije moramo potrošiti. Gledajte, mi smo došli ovdje danas na televiziju, ali takve rasprave se ne mogu otvoriti niti na RTL-u ili na Novoj ili na Hrvatskoj televiziji. Ili možete dobiti par minuta, ali to je sve. Znači, oni drže, kontroliraju medije. Oni kontroliraju cijeli sustav hrvatski, od pravosuđa. Zar hrvatski narod misli da kad uđemo u Europsku uniju da će se riješiti kriminal korupcije? Pa još veći kriminal i korupcije u Europskoj uniji. Da li ćemo blagostanje? Oni nam govore kako će biti blagostanje. Pogledajte, Grčka je u Europskoj uniji. Evo kolaps. Sada kažu ako Europska unija ne pomogne, Brisel ne pomogne financijski Grčku, da će to krenuti prema Engleskoj, prema Francuskoj, prema drugim državama Europske unije. Oni nama pričaju tu, naše ove elite političke, da ćemo doživjeti blagostanje. Ne, bit će nam još gore.
još gore, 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 gore. I narod je toga svjestan. I oni su svjesni da to narod osjeća, da je narod protiv toga i onda vam se stvaraju lažne ankete gdje oni kao narod, evo 53%, 60%, nije to istina. Mi ćemo na referendum, kad dođe referendum, onda ćete vidjeti rezultate da se oni boje referenduma i na referendumu hrvatski narod želi svoju samostalnu hrvatsku državu, a onaj ko nije sposoban voditi hrvatsku državu, nego poziva druge gospodare iz centra moći, onda oni bolje da se maknu s hrvatske politike i puste mlade ljude, druge ljude koji žele voditi hrvatsku državu. Idemo na blok propagandni poruka, pa se vraćamo. Visoka škola za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić u Zaprešiću poziva na upise u ljetnom upisnom roku i to za sljedeća zanimanja. Na stručnom studiju, poslovni ekonomist, menadžer u kulturi, menadžer uredskog poslovanja. Na specijalističkom studiju, specijalist projektnog menadžmenta, specijalist komunikacijskog menadžmenta. Prijave do 15. srpnja. U novom Playboyu pročitajte intervju s Tomislavom Horvatinčićem i odgovore na 20 pitanja Mile Kekina. Lažni satovi za lažne ljude. Razmislite dva put prije nego blještete svojim brutalno bijesnim lažnjakom na poslovnom sastanku. Muške tehnike za svađu sa ženama. Horor u Crvenom moru. Morski psi donijeli strah u ekipatski Sharm el Sheikh. Novi Playboy na svim kioscima. Posmrtna pripomoć je Hrvatska udruga građana koja djeluje na cijelom području Republike Hrvatske. Upisom u posmrtnu pripomoć riješit ćete financijske i organizacijske probleme prilikom smrtnog slučaja. 80 godina uspješnog djelovanja i više od 250.000 članova jamstvo su vašeg povjerenja. Sve informacije možete saznati na www.posmrta-pripomoc.hr ili u nekom od naših ureda. Posjetite nas. Posmrtna pripomoć. Mikrotim predstavlja Print Team tinte i tonere, prvi hrvatski brend vrhunske kvalitete. Uštedjet ćete i do 80% svog novca. Mikrotim vam nudi preko 300 različitih proizvoda iz vlastite proizvodnje za vaše pisače, fakseve i kopirke. Kupnjom Print Team tinta i tonera u ovo krizno vrijeme dobivate ispis istovjetan originalu uz nižu cijenu te veći broj ispisa stranica. S Mikrotimom printajte do mile volje uz vaš puni džep. Mikrotim, Kurilovečka 1, Velika Gorica, 01-6219-280. Na poziv tvoj, čekam san. Skinny hit Kim Verso, poziv tvoj. Daj okreni broj. Šalji SMS sadržaja Kim na broj 80208. Dragi gledatelji, evo nas u drugom dijelu zeleno-plave magistrale. Razgovaramo o Europskoj uniji, imamo TV referendum, gledatelji se mogu uključiti direktno u emisiju, postaviti, dati svoje komentare, postaviti pitanje nekome od nas. Mi dalje razgovaramo. Ja sam nekoliko puta navodio, bogatstvo jedne zemlje se mjeri po nacionalnim resursima, po glavi stanovnika. I Hrvatska spada u najbogatije zemlje Europske unije, ako ne čak i najbogatije. Znači, nacionalni resursi. Izvolite, koji će prvi? Evo, nacionalni resursi, uopće, evo, lijepo ste otvorili temu. Ja bih još napomenuo da se bogatstvo vrednuje u ljudima koji žive u toj zemlji. Jasne. I to smo mi u svojoj zemlji. Pa poznata je stvar kojima sve ljepotama i snagom resursa Hrvatska obiluje. Šume, nećemo puno dirati, šume, pitke vode, more,
evo tu ću stati, da ne kažem poljoprivredu, pa u poljoprivrednoj smo emisiji. Volio bih kada bi malo i popričali o velikoj prevari koja se zove ulaganje u poljoprivredu, a onda kad bi još krenuli razgovarati o tome ko zapravo povlači ta sredstva i kako se preko banaka ona danas sutra vraćaju radili u ime otimacima. Radili ste SAPARD programe. Da. Radio sam povrat kapitalnih ulaganja i ovu sada apliciranje IPARD-a. I dobro znam koje to prevare. I zašto ste od toga odustali? Daj, aj nam pojasnite malo, pa to naše poljoprivrednike da, i ribare zanima. Da, to sam sad okrenuo na temu odavanje. Dakle, samo da dinem resurse. Te resurse ne pod nikakvu cijenu ih se ne možemo odreći. I niko ih ne može steći u ime hrvatskog naroda, ne govorim države, u ime ljudi koji žive na ovim prostorima. To je jedna od velikih opasnosti koja se krije u ovim tajno potpisanim ugovorima. A SAPARD, odnosno IPARD sada, jedna velika obmana koja je zapravo trenutno stvarni je i pravi cilj razvući priču do trenutka ulaska u Europsku uniju. Jer su takvi uvjeti dani pred poljoprivrednike koji oni objektivno ne mogu zadovoljiti. Ja ne vjerujem da će 5%, to je moj paušalni broj, koliko mali posto će zapravo projekata proći. I imamo gledatelja. Znadite, da. Imamo gledatelja. Ajde. Dobroveče, da ne čeka dugo. Izvolite. Halo? Da, dobroveče. Dobrovečer. Htjela bih se osvrnuti na ove priče vaših gostiju. Što nam može ponuditi Keleminec, kojim je sam snova već više od 20 godina da uđe u Sabor, jer tko zna gdje i da li uopće radi, i stalno vraćanje u prošlost kao kvazi intelektualni koncept da nam 1918. i dalje godine budu ogledni primjer budućnosti u 2011. i dalje, pa ekipa s 400.000 ljudi je nezaposleno. Koju nam vi budućnost nudite, a osvrćete se na odveć mitologiziranu prošlost gdje je Hrvatska centar Europe i svijeta. Vaš pogled u historiju da vi uđete u Sabor, a nemate sposobnosti za rješavanje gorućih problema, a za Europsku uniju, ako bude referenduma, bit će 80% Hrvata za Europsku uniju. Znate zašto? Jer Hrvata je ova zemlja ne interesira, pa tko glasuje za HDZ, za SDP, to su valjda Marsovci, četnici su već više od 10 godina na vlasti. A ovako histerija o naseljavanju Hrvatska, što reći, zapravo to ona mitologizirana mitologija koju su prihvatili sve zemlje i bivše Jugoslavije, pa su Srbi izabrali narod, Hrvatska je zemlja koja ima takve resurse kakve nema nitko u Europi, pa me uistinu interesira kako je to viđenje Hrvatske, a druga stvar i da se i naseljavaju milijuni s obzirom da smo mi Hrvati siromašni, praznih želudaca i bez perspektivnosti, a vi svi jako dobro živite, pogotovo gospodin Čić koji dobro živi od rentanja svojih stanova. Pa kako ih je stekao? Hvala, doviđenja. Hvala vam lijepo na pitanjima. Dečki, prozvani ste, izvolite. Evo, mogu reći da gospođa sigurno se bavi politikom, pozna i mene i gospodina Čića. Možda prvo, i službama, ja ne znam. Možda 27 godina radim u Podravci. 27 godina, rekla je da ja nigde nisam radio. Drugo, dragovoljaca Domovinskog rata od 1991. godine i borio sam se, išao sam rat da obranimo Hrvatsku državu i smatram u ovom trenutku da mi ćemo ponovno izgubiti Hrvatsku kao što smo izgubili i 1918. 1945. i vjerovatno ako narod odluči tako i sada. Ali ja sam siguran da neće biti 80% za ulazak u Europsku uniju, kako gospođa kaže, nego će biti 80 i možda i više posto protiv ulaska Hrvatske u Europsku uniju. A drugo, ja se bavim, ja sam bio u ratu, borio sam se za Hrvatsku i ja se i dalje borim za Hrvatsku, ali preko politike. Da li ja želim ući u Sabor? Pa sad ko želi nešto postići za hrvatski narod, znači ja se ne borim za sebe. Ja nemam ništa osobno, nemam čak niti auto, ako hoćete da znate. Ja sam uvijek borio za interese hrvatskog naroda. 340.000 ljudi je nezaposleno. 80.000 ljudi radi, a ne prima plaće. 100.000 nešto ljudi prima su socijalni slučajevi, znači u Hrvatskoj. Seljak radi, ali ne može preživjeti od svog rada. Radnik radi, ne može preživjeti od svog rada. Ali gospođa zastupa baš one
političke opcije koje su dovele do tog stanja. Nisam ja ili moja politička stranka dovele do tog stanja, nego baš obrnuto ove opcije političke koje gospođa zastupa. Ja moram nešto reći. Zanimljivo je, Hrvatska ima 300 i toliko tisuća nezaposlenosti, a generatori najvećih javnih investicija su upravo strane firme. Između ostalog, umjesto da mi sami gradimo autoputeve, nositelji autoputa su Bechtel, Strabag, Alpina, Bau i tako dalje. Nametnuto zakonima koji su nametnuti, zato što se njima omogućava da izlaze kroz javne natječaje i eventualno zaposle naše ljude kao radnike, ako ih zaposle, ali nemojte zaboraviti kako je liberalizirano tržište. Ti ljudi, Hrvatska se zaduži, digne kredite u tim stranim bankama, isplate te plaće, ljudi odu u dućane, kupe strane proizvode i ponovo pomažemo te iste zemlje. To je strane trgovačke upravo lance. Je to Emil Ivić, ste prozvani, hoćete odgovoriti gledateljici. Dakle, ovo politički je to apsolutni diletantizam što je ona govorila. Ok, dakle, imamo i sljedećeg gledatelja, idemo dalje. Da, to je apsolutno. Režija, ali imamo gledatelja? Dobro večer, izvolite. Dobro večer vama i vašim gostima. Evo, ja sam hrvatski branitelj i pokušavam biti realno u životu. Vaše emisije su vrlo interesantne, pa i ova tema je zanimljiva, ne? Čisto par razmišljenja, pa neka vaši gosti probaju komentirati. Okay. Duboko u sebi sam protiv Europske unije, ali mislim da mi nemamo izbore. Kao drugo, nisam pobornik teorije urota koje su neki vaši gosti ovdje spomenuli, mislim da je to bespredmetno. Treće, ima trenutno članica Europske unije naše veličine koji su politički zreli od nas, pa su ušli u Europsku zajednicu. Mislim da je kasno za nazad, jer naime kapital i interes i sila su ušli u Hrvatsku i to je jednosmjerna ulica. Politika nesvjesna ne vodi nikuda, to je već svima jasno. Po meni samo umješnost u političkim vodama unutar Europske unije je rješenje za nas. Sve drugo je iluzija jer smo premali i preslabi igrači na globalnoj razini da bi utjecali na tokove koje se trenutno u igri. Evo, samo toliko kao komentar. Hvala vam lijepo. Evo, dečki, komentirajte. Evo, mogu ja odgovoriti. Kako mi možemo braniti hrvatske interese sa 12 zastupnika u Europskom parlamentu? Ma mi smo jedna... To je 0,5% u cijelu parlamenta. 0,5%, znači mi ne možemo braniti hrvatske interese. Tako da, drugo, Švicarska. Jedna Švicarska je u Europskoj uniji, je u Europi, ali nije u Europskoj uniji. Ali ona je zaštitila svoje nacionalne interese, zaštitila je banke, zaštitila je svoje gospodarstvo, zaštitila je svoje građane. A mi smo rasprodali banke, naši građani danas evo, teško žive. Gospođa je rekla, to sam htio reći, nadodati, na ono prvo pitanje, ima 340 tisuća nezaposlenih. Po nalogu iz Europske unije treba se taj broj povećati sa uništavanjem brodogradnje u Hrvatskoj. Znači, ako mi uništimo brodogradnju, ako brodogradnja više ne smije biti u Hrvatskoj, znači još 12 tisuća radnika plus njihovi obitelji će ostati nezaposleni. Mi smo svjesni kako dumpingom strani trgovački lanci uništavaju domaću proizvodnju, između ostaloga. Jeftinim proizvodima, znači jeftinim proizvodima preko znači stranih lanaca, naš seljaku je jako teško. Ja se nadam da će ova žetva sada koja nam slijedi, ja sam danas počeo i vršiti uljanu repicu između ostaloga. Ajde, cijenu za uljanu repicu imamo. Ja se nadam da ćemo prije nego kombajni krenu u njive, da ćemo imati ove godine i cijenu pšenice između ostaloga. Šta, režije, jel imamo gledatelja? Pustite gledatelja. Dobro večer. Halo, dobro večer. Slušamo vas. Čujete? Da. Ali oni razgovaraju, ne mogu se sad ubaciti u program. Ne, recite slobodno. Postavite. Šta ja želim pitati, to želite da rečem. Pitajte. Za gospodina Čića pitanje imam. Dobro večer. Dobro večer, pitajte. Imam pitanje za gospodina Čića. Izvolite. Slušam. A čujem. Imamo problema nekih. Aha, za gospodina Čića imam pitanje. Pa pitajte. Molim vas, gospođa Mila Jelavić je pravobraniteljica za djecu. Interesira me što je ona učinila da se zaštite hrvatska djeca od ove nesmiljene propagande EU-unionista. Jer to je strašno što se radi. Djeca se pretvaraju u europske pionire.
ono ispiranje mozga koje smo mi imali kroz 50-ak godina Jugoslavije, jel, to se sada nastavlja. Znači, djeci se stavljaju oko glava one zvijezdice Europske unije, oblače se u plavo-žute odorice, nagrađuje ih se da bi prihvatili tu uniju, da bi na roditelje djelovali posredno, znači preko djece to čine vrlo perfidno, gadljivo mi je. To kako to pravobraniteljica za djecu gospođa Mila Jelavić prešućuje i kako nitko od intelektualaca, od akademika naših vrlih, nitko nije javno dignuo glas. Evo, za gospodina Čića je ovo pitanje, možda lijepo, i svih pozdravljam u studiju. Hvala vam. Da, zanimljivo pitanje, u svakom slučaju dobro pitanje. U prvom redu, iako nisam pravnik, imao sam prigode vidjeti da smo mi, nažalost, zemlja bez zakonja. Neko je analizirao naše ustavne suce, pa ih je našao da ih je 40, a od 39 su bili bivši komunisti i sudjelovali su navodno u istoj toj vlasti i na iste te načine kao što su i prije. Dakle, ako je Crvena internacionala u Briselu računala sa recikliranjem komunista, naravno da je ona te iste upotrijebila umjesto Titove petokrake za žutu petokrake Europske unije. Jer jedinstveno je za liberale i komuniste indoktrinacija kroz medije i kroz školstvo. Ta indoktrinacija, što je vrlo lijepo povjesničar Epperson prikazao, ide upravo za tim da djecu otme od roditelja kroz indoktrinaciju. Upravo ide za tim da im usadi one vrijednosti koje nisu kršćanske i koje nisu obiteljske. Uključujući tu i navikavanje na pederastiju i homoseksualizam načelno. Dakle, nije nikakvo čudo što se našu djecu zakonski ne štiti, jer ona moraju biti indoktrinirana po službenom naređenju iz Brisela, kao i sva djeca u Europi, u korist euroropstva. Dakle, to je problem. Mi ne možemo zaštititi svoju djecu kroz zakone, jer mi nemamo čovječne zakone, mi nemamo etične zakone, mi nemamo zakone koji štite hrvatskog čovjeka. Mi to vidimo na svim sektorima. Kod nas nekoliko odvjetnika mi je reklo, nekad si znao kako će ispasti parnica. Danas ne postoji nikakva logika. Unatoč svim dokazima, suprotna strana koja nema pravo da dobije parnicu, može je dobiti. Dakle, to je opći zakonski užas. Ja sam sa jedno tri advokata razgovarao, svi su mi rekli istu stvar. Dakle, problem je u tome što je naše društvo do srži bolesno. Dakle, naši zakonodavci ne valjaju, naše zakonodavstvo ne valja. Dakle, nemamo sustav zaštite. To je na svim sektorima tako. Ako dođe neka buduća vlast, a morat će doći, prvo što će morati pomesti su pravnici, suci, javni bilježnici. Pogledajte koliko jedan javni bilježnik uzima za neku taksu što je neko naslijedio od nekoga nešto. Dakle, za sam udarac žiga on uzima 4-5 tisuća kuna. Za nikakav posao. On je samo pročitao dokumente i udario žig. I uzeo je 3-4-5 tisuća kuna. Ko mu je to dopustio? Za posao koji ne vrijedi više od 250-300 kuna. To je samo jedan slučaj. A takvih slučajeva u našem zakonodavstvu ima x, bezbroj. Dakle, problem je u tome što se kod nas već stvoren jedan pravni nered u kojem nepravda i bezakonje su ozakonjeni, namjerno. Tu je problem. To je moralni problem. Ako vi imate, niste proveli lustraciju, ako imate, dakle, ekskomuniste koji nemaju moralnih kriterija, koji su, dakle, svoje zakone učili na samoupravnom socijalizmu, a šta vi onda možete očekivati od ustavnog pravobranitelja da on zaštiti našu djecu? Kako će on zaštititi kada je to čovjek na zadatku? Jasno. Šta velite o našem sustavu? Znači, od lokalne razine, o uređenosti države, od općina, gradova, županija do vrha, sve do gore. O birokraciji, o svemu. Evo, izvolite, pitajte. To je izmišljeni sustav birokratski koji zapravo služi za spremanje svojih političkih kadrova. Jednom sam to komentirao, kada bi danas neko pogledao općinsku, bilo koju gradsku poglavarstvo ili nekoga grada, strukturu uposlenika, ko šumar u Godovima mogao bi točno pročitati ko je kada bio na vlasti. Po rođačkim varijantama i po boji knjižica. Nikad niko ne
ostane bez posla, nego se zaposli evo nova garnitura i uvijek oni ostaju. Možda se poneko radno mjesto izmisli i neko ode u savjetnike. To je izmišljeno i to ne može, to je neodrživo. Ja ne bih puno govorim o tome što je neodrživo, što ne valja. To je sigurno tako. I to je jedan od... ali i Europska unija je zemlja birokratska. To je zemlja ogromne birokracije koju također netko treba financirati. I mi smo ti na ovim prostorima koji bi to trebali. Kad mi govore gdje je budućnost Hrvatske, pa i danas bi bila budućnost Hrvatske kada bi postojao hrvatski strateški interes u hrvatskom gospodarstvu i tim istim strancima uopće nije onemogućeno ulaganje u Hrvatsku kada bi oni htjeli ulagati u gospodarstvo. Gospođa je govorila važnu temu, jer ne govorimo, ovako govorimo s teme na temu, govorila o zapošljavanju. Evo samo jedan od podataka. Kada bi ušli u Europsku uniju, već je sada potpisano, nismo to doznali od Jadranke Kosor i hrvatske vlade, nego iz njemačke vlade koja je objelodanila Njemcima što je potpisano. Potpisano je da 7 godina Hrvati ne bi mogli se zaposliti u Njemačkoj uniji. U Njemačkoj. 7 godina ne bi mogli. To ne znači da se to ne bi produžilo nove 3. Ja sam uvjeren da naša vlada nije potpisala i nije dala ugovor upisati klauzulu u kojoj se Rumunji ne bi mogli zaposliti u Hrvatskoj. Ti isti Rumunji bi došli na ova radna mjesta, skinuli cijenu radne snage i napravili još veći pritisak na naše zapošljavanje i na biroje. Neće se dogoditi nikako zapošljavanje, nego je to velika prijetnja. Imamo gledatelja. Dobroveče. Dobroveče. Izvinite što ste čekali, evo. Gledajte, ja sam jedan obični mali, što kaže se, smrtni hrvatski branitelj, 100% invalid, koji sam protiv Europske unije. Europska unija donosi nama robovlasničko društvo. Gore nego što smo imali u Jugoslaviji bivše. Jer smo mi mali. A ono što je rekao Rojs u Saboru, ko je jamio, jamio, tako će i ta Europska unija što je ostalo još jamit, a mi ćemo ostati robovlasničko društvo koje nikad, niko, nikad, ni više nigdje trebat neće. I ova jadna Slavonija i ta zemlja, i to treba Europskoj uniji. Zato se oni bore isto. A ne bore se oni za nas, da nama pomogu. I ja mislim, moje mišljenje da ako budu jedino ko što su bili ovi potpisi, onda će izbori njovi provući. Hvala vam lijepo na komentaru. Gospodo, moram vas pitati što znači monitoring? Što znači uopće ta riječ? Da. Pa ja mislim da oni monitoring već danas i vrši. Cijelo vrijeme. Cijelo vrijeme postoji monitoring famozni. Ovoga monitoringa koji danas su oni nama najavili, ja se bojim da je to jedan, zato što su važna poglavlja su doveli u pitanje, a to je pravosuđe i posebno pitanje procesuiranja ratnog zločina. Mislim da je ovo što se danas počelo događati početak provedbe monitoringa koji su nam najavili. Da. Imate jednu važnu temu na koju mi ovdje sigurno ne možemo dati odgovor, ali možemo naslutiti. Kada govore o količini novaca koje su je Europska unija uložila u Hrvatsku, zaboravljaju nam pokazati strukturu u što su uložili. Dakle, što su uložili? Uložili su u svoje agencije, uložili su u izradu katastarskih nekakvih planova, dakle zapravo sebi pripremaju teren. Ima jedna vrlo važna investicija. Investicija u zatvor u zaleđu u Dalmaciji i investicija u proširenje zatvora u Glini. Stvarno se pitam za koga je zamišljen taj zatvor. Ne vjerujem da je zatvor predviđen za prometne prekršaje. Pa mene je jutros dočekao poštar, doneo mi je plavu kovertu, jednu kaznu samo za neke banalne gluposti i tako dalje, ali mislim nebitno za ovu emisiju da spominjem. Mislim da je druga imamo režiju, ali imamo gledatelja. Izvolite, gospodin Keleminas, htjeli ste reći vezano za monitoring? Pa, nisam htio u vezi toga, ali nešto u vezi drugog pitanja. Hrvatska kad uđe u Europsku uniju, ona će mora davat iz svojih proračuna u proračun Brisela. A o tome nam također ne govore. A vratit će nam se daleko manje ta sredstva. Znači, mi ćemo članstvo u Europskoj uniji morati plaćati. O tome nam ne govore. Ne govore nam oni o mnogo toga. Oni nam samo govore, sada neke spotove daju preko Hrvatske televizije, RTL-a i Nove,
gdje oni govore o blagostanju. Ali ne govore oni o drugim stvarima. Ja znam još od 2003. godine, to smo mi govorili, sjećaš se, da kad Hrvatska uđe u Europsku uniju, 7 godina se Hrvat neće moći zaposliti u nijednoj državi Europske unije. Ali, istodobno, i Njemac, i Italijan, i Francuz, i Englez će moći doći ovdje u Hrvatskoj i biti i moći, moći raditi. Znači, a šta će se ponovno dogoditi? Dogodit će se ono da ako se stranac dođe u, na primjer, u Plivu ili neku drugu firmu Kraš, i ako on traži, znači, da molbu za posao, uvijek će biti prednosti stranac, jer ako stranac neće biti primjen, to će se kršiti ljudska prava i tako dalje. Znači, opet ćemo biti ono što smo bili građani drugog reda i za vrijeme Jugoslavije i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i Austro-Ugarske i Savezu s Mađaronima. Znači, hrvatski narod ulazi u EU ropstvo koje nas gura ove političke elite. I zato, ako na referendum padnu ove političke elite i hrvatski narod kaže ne, tražim od njih da automatski prekinu se baviti politikom, da siđu s političke cene, jer narod im je rekao otvoreno ne. Na njihovu, ja na njihovu politiku. Gospodo, 98% je protiv ulaska u Europsku uniju, 2% je za ulazak u Europsku uniju. Uzorak od 100 ljudi. Zanimljivo je da u hrvatskom parlamentu svih saborskih zastupnika jedino jedna politička stranka, jedan saborski zastupnik je protiv ulaska u Europsku uniju, a ovi svi ostali su za. Pa evo, s obzirom na ovu sliku, htio sam reći ovu sliku naših gledatelja, na sliku parlamenta. Evo, na ovo pitanje, gledajte, ja sam kupio u subotu... I molim vas, imamo još 4 minute. Evo, samo sekunde, evo, ja sam kupio u Obzor u subotu i sada čitam kolumnu od Milana Ivkošića. Evo, mogu vam pročitati. Komunist nam je na čelu države, Ivo Josipović, na čelu vlade Jadranka Kosor, na čelu sabora Luka Bebić, komunisti glavni državni odvjetnik Mladen Bajić, predsjednica Ustavnog suda Jasna Omejec, predsjednik Vrhovnog suda Branko Hrvatin, guverner Hrvatske narodne banke Žeho Rohatinski, glavni pregovarač EU Vladimir Drobnjak, gradonačelnik grada Zagreba i tako dalje, komunisti. Oni koji su bili uvijek protiv Hrvatske i stvaranje Hrvatske države i bili nekad za Jugoslaviju, danas oni vladaju Hrvatskom i ponovno žele oduzeti nam ono što smo mi stvorili u Domovinskom ratu i predati nas nekim drugim silama da ponovno nemamo Hrvatsku. Ti žele, ti su protiv, protiv Hrvatske države. Gospodine Čić, vaša poruka za kraj našim gledateljima. Pitanje monitoringa i svega ostalo. To je u stvari pitanje podvrgavanja. To je imperialistički potez podvrgavanja podanika da budu poslušni i da rade ono što im se naređuje. Evo, Britanski imperij je taj, to sam ja kao izdavač objavio na više svojih knjiga, Britanski imperij je uporno provodio jedan plan na ovome području i provodi ga i dalje. Rekao sam da je to, da je Europa današnja versajski poredak i da ju je stvorila Britanija. Netko drugi je objavio jednu knjigu koju sam ja nabavio kao rijetkost, a to je bio bivši britanski agent Greg Hallett, objavio knjigu Hitler was a British agent. Hitler je bio britanski agent. Dakle, ova lijepa knjižica ima oko 550 stranica i govori dvije stvari. Da je suvremena povijest krivotvorena, da je ovaj čovjek bio sustvaralac Europe i da je on tu Europu stvarao prema britanskom nalogu. Gospodine Roko, vaša poruka našim gledateljima za kraj. Ja bi se u poruci svakako krenuo u budućnost. Dakle, sigurni korak prvi koji moramo napraviti je izaći na referendum i na tom referendumu odbiti ulazak u Europsku uniju. Poslije toga referenduma Hrvatsku vidim kao pravac u budućnosti. Hrvatske su suverene danas i skroz u budućnosti. Nije bitno na pravcu gdje stavite sljedeću točku. Pravac je pravac, on ide ravno. Svi što oni... kažete na rezultate glasovanja? Pa evo, zato i kažem da bi odmah preskačemo od toga. To je to. Ovo je realnost. Onih 10% kada metnu u anketama nije realnost. Tako meni izgleda. Tako razgovaram s ljudima, koji govorim neovisno, ne zato što oni dolaze meni pa mi se obraćaju s te pozicije. Taj pravac
Hrvatske danas i Hrvatske u budućnosti je jedina budućnost Hrvatske. Svi oni koji Hrvatsku vode u drugom smjeru nisu politički protivnici ni ljevica ni desnica, to su neprijatelji Hrvatske. Ja pozivam evo i ovim putem ljude koji su pregovarali u Europsku uniju da nam dođu i iznesu svoje argumente, da otvorimo jednu javnu raspravu. Ministarstvo vanjskih poslova, Ministarstvo poljoprivrede nam je dosta toga već pokazalo, između ostaloga puno toga smo saznali, predsjednicu Nacionalnog odbora za praćenje pregovora. Isto tako pozivam evo sve javno da dođemo, da sučelimo argumente i činjenice, da hrvatski građani mogu staviti na vagu pa izvagati i donijeti odluku. Poštovani gledatelji, ovo je bilo sve za večeras u zeleno-plavoj magistrali. Ja moram ljudi kući na kombajn vršiti uljanu repicu. Ako Bog da, vidimo se u sljedeći ponedjeljak. Doviđenja. Hvala vam.